Evo, danas smo odlučili, odnosno na poziv Vedrana, smo došli ovdje u Varaždin i da snimimo vaš prekrasan muzej. Ima puno interesantnih stvari. Za početak, od kada je otvoreno ovdje ovaj muzej? Od kada radi? Priča sa prikupljanjem i zapravo prezentacijom građe u Varaždinu počinje za 100. obljetnicu DVD-a 1964. godine, kada je napravljen jedan manji postav i kada je otkrivena bista učitelja hrvatskog vatrogastva Mirka Kolarića. Postav je rastao, skupljali su se novi predmeti, veći predmeti, obnovljen je veliki broj predmeta i 1994. godine ti predmeti su izloženi u ovoj zgradi, znači u kojoj se i danas nalazi muzej. Međutim, opet imamo rast broja predmeta, normalno rastu i financije, rastu i troškovi održavanja i Hrvatska vatrogasna zajednica sklapa ugovor sa prvim Hrvatskim dobrovoljnim vatrogasnim zborom u Varaždinu o praktički preuzimanju upravljanja nad muzejom. I novi postav je postavljen 2014. godine za 150. obljetnicu prvog Hrvatskog dobrovoljnog vatrogasnog zbora u Varaždinu. Naša gledatelja i mene zanima što imate unutra, pa nastavimo razgovor unutra i idemo pogledati što ste sve uspjeli skupiti u ovim godinama. Može, to će biti najbolje. Ajmo pogledati. Tu je zapravo popis do 1992. godine, tu je 161 ime naših vatrogasaca. Od ovoga broja 20 ih je poginulo direktno na intervencijama. Ispred nas se nalazi ova meni impresivna vatrogasna zastava. Nešto ukratko o njoj, ali možete reći? Zastava je došla u ruke DVD-a Varaždin 5 godina nakon osnutka, 1869. Prvi put je obnovljena 1904. zato je taj broj trenutno na zastavi. Nažalost, bila je u jako lošem stanju i onda je u restauratorskoj radionici u Ludbregu obnovljena i od 2017. nalazi se ovdje. Tu smo napravili jednu šemu da imamo gledalo s donje strane. Zrcalo je s donje strane da se može vidjeti druga strana zastave, dakle jedna na njoj je Sveti Florijan. Prekrasna slika Svetog Florijana. Ali dole je i druga godina.
1864. godina osnutka dobrovoljnog vatrogasnog društva, 5 godina iza dobivaju ovo gore je tad dobio zastavu. Tako je. Svi koji smo u vatrogastvu znamo za za Mirka Kolarića, dakle Varaždinac koji na poziv Đure Deželića odlazi u Zagreb uspostaviti jednu modernu vatrogasnu postrojbu. Ovdje stojimo zapravo kraj jedne vitrine u kojoj su njegovi osobni predmeti. Znači osobne medalje koje je on dobio, kaciga koju je nosio na vježbe i na intervencije i imamo njegovu posmrtnu masku. Jako zanimljiva priča je da smo prije, evo sada, skoro godinu dana dobili njegove medalje iz jedne obiteljske kolekcije i evo, zahvaljujem gospođi Tihani Rubić koja je zapravo sačuvala ove iznimno vrijedne predmete. Ovo je trenutak kad ih povežete s osobom koja je osnivala vatrogasna društva, s osobom koja je išla od sela do sela i učila ljude o vatrogastvu. Znači ljude koji su možda praktički polupismeni bili i tako dalje. Kad ovo povežete s njim, znači ovo više nema. To je ekstremna vrijednost, to ne možete izraziti u nekakvim novcima. Dakle, samo radi ovih stvari ovo bi trebala biti nekakva meka za naše vatrogasce da dolaze. Dođu to vidjeti. Znači, naš učitelj vatrogastva, kako ga mi volimo zvati, Mirko Kolarić, njegovi osobni predmeti, njegova iskaznica koju je imao, mislim, ovo je baš fascinantno. Znači, nalazimo se u jednom hangaru gdje vi držite stara vatrogasna povijesna vozila. Tako je, u suradnji sa MORH-om dobili smo jedan hangar za smještaj starih vozila. To je priča koja traje već oko 4 godine. Prvo je došlo jedno vozilo iz Varaždina, onda smo postupno dovlačili druga vozila. Nemamo mogućnost da ta sva vozila odmah izložimo, tako da nam je za početak cilj da ih spasimo, da ih maknemo sa vremenskih uvjeta negativnih i da ih stavimo pod krov. I tako ćemo produžiti sigurno njihov vijek trajanja. Nažalost, da to nismo napravili, siguran sam da bi već dio tih vozila ili bio prodan ili u gorem slučaju završio na rezalištu.